Glava 13. Breme Babilonu koje vidje Izaija, sin Amosov. Na gori visokoj podignite zastavu, vičite im iza glasa, mašite rukom, neka uđu na vrata kneževska. Ja sam zapovjedio izabranima svojim i dozvao sam junake svoje da izvrše gnjev moj koji se raduju z veličine moje. Vika stoji ljudstva na gorama kao da je velik narod. Vika i vreva carstva skupljenih naroda. Gospod nad vojskama pregleda vojsku ubojitu. Dolaze iz daljnje zemlje s kraja nebesa. Gospod i oruđa srdnje njegove da zatru svu zemlju. Ridajte, jer je blizu dan gospodnji. Doći će kao pustoš od svemogućega. Zato će svaka ruka klonuti i svako srce čovječije rastopiti se. I oni će se smesti, muke i bolovi spopašće ih, mučit će se kao porodilja, prepašće se jedan od drugoga, lica će im biti kao plamen. Evo ide dan gospodnji, ljut s gnjevom i jarošću da obrati zemlju u pustoš i griješnike da istrijebi iz nje. Jer zvijezde nebeske i prilike nebeske neće pustiti svjetlosti svoje. Sunce će pomračiti u rođaju svom i mjesec neće pustiti svjetlosti svoje. I pohodit ću vasiljenu za zloču i bezbožnike za bezakonje. I ukinut ću razmetanje oholih i ponos silnih oborit ću. Učinit ću da će čovjek više vrijediti nego zlato čisto, više nego zlato ofirsko. Zato ću zatresti nebo i zemlja će se pokrenuti sa svoga mjesta od jarosti gospoda nad vojskama i u dan kad se raspali gnjev njegov. I bit će kao srna poplašena i kao stado kojega niko ne sabira. Svak će gledati za svojim narodom i svak će bježati u svoju zemlju. Ko se god nađe, bit će proboden. I koji se god skupe, poginuće od mača. I djecu ću im razmrskati na njihove oči, kuće ću im oplijeniti i žene će im sramotiti. Evo ja ću podignuti na njih mede, koji neće mariti za srebro, niti će zlata iskati. Nego će iz lukova djecu ubijati, ni na plod u utrobi neće se smilovati, niti će djece žaliti oko njihovo. I Babilon, urez carstvima i dika slavi Haldejskoj, bit će kao Sodoma i Gomora kad ih Bog zatr. Neće se u njemu živjeti, niti će se ko naseliti od koljena do koljena, niti će Arapin razapeti u njemu šatora, niti će pastiri počivati onuda. Nego će počivati ondje divlje zvijeri i kuće će njihove biti pune velikih zmija i ondje će nastavati sove i aveti će skakati onuda. I dovikivat će se buljine u pustim kućama i zmajevi u dvorima veselim. I doći će njegovo vrijeme i blizu je, i dani njegovi neće se protegnuti.